Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo vam za danas izdvojili. Hoće li stanovnici naselja Nuncijata napokon dobiti sigurnije uvjete života? To ni dragi Bog ne zna. Gradi se još jedan kružni tok. Pa to je jedno od najvećih problema danas u gradu, pogotovo u Lapad, pogotovo za bolesnike. Dubrovački vatrogasci obilježili dan svog zaštitnika. Svake godine sjetimo se naših umrlih, poginulih vatrogasaca u službi. Prelazak preko magistralne ceste je izazov u gotovo svakoj situaciji, posebno kada su na takvu životnu opasnost svakog dana prisiljena djeca. Istražili smo gdje je zapelo u rekonstrukciji ceste podno naselje Nuncijata. Nekršenje zakona i prelazak magistralne ceste uz riskiranje života dnevno su prisiljene stotine stanovnika Nuncijata jer drugog izbora nemaju. Državna cesta D8 na potezu od mosta dr. Franje Tuđmana do Iline Glavice dionica je koja je zbog guste naseljenosti još 2012. Trebala biti rekonstruirana. Nakon više odgoda početak radova bio je najavljen i za ovu godinu, no još ni pomaka. Najviše pate okolni stanovnici, ali i turisti kojih je sve više. Bio sam jako uplašen za ženu i njezinu sestru dok smo prelazili cestu. Bilo bi jako dobro da ima pješački prijelaz ili semafor. Inače ne vozarim, pa onda idem ujutro na posao, vraćam se popodne, jedno 3-4 puta, ovisi koliko, jer radim dvokratno, nebitno, vidim i djece i tako to, bilo bi zgodno da ima tu ili bar nešto podzemno ili pješački. To većinom svi komentiraju, ali niko da išta napravi, pa onda ne znam. Strašno je riskantno, srećom da ljudi jako paze, pa onda čekaju, ali postoji trenutaka kad ste vi pod mrtvim uglom i onda nema pomoć. Samo pješački nije dovoljan, ali i to bi bilo za prvu pomoć. Ovdje mora biti ili nadvožnjak ili pothodnik, jer to je magistrala, tu se brzo vozi, ne može se na brzinu zaustaviti, a često ljudi trče na autobus. Prema podacima iz prometne policije, u protekloj godini na toj dionici je evidentirano 6 prometnih nesreća u kojima su ozlijeđene 4 osobe, 2 teže. Projekt rekonstrukcije uključivao bi 200-tinjak parkirnih mjesta i pothodnike, no gradonačelnik ne vjeruje da će do realizacije projekta ikada doći. Punih 7 godina radi na tome projektu i još Hrvatske ceste nisu u stanju isprojektirati. Rekao sam i premijeru, potpredsjednik vlade, sadašnjem ministru, bivšem ministru, da jednostavno ne mogu vjerovati da li neko ne zna, neće, namjerno radi ili je nesposoban. Ja ne mogu vjerovati da će oni ikada napraviti projekt Pelješkog mosta, niti da će ikada napraviti projekt ceste od Zračne luke do Dubrovnika. Vlahušić se za pomoć obratio ministru pomorstva, prometa i infrastrukture. Rekao sam gospodine Butkoviću, ako želite da vam ide Pelješki most i cesta od Zračne luke ovdje, smijenite sve ljude iz Hrvatskih cesta, dovedite potpuno novu ekipu i stavite nekoga koji će biti odgovoran za to. Iz Hrvatskih cesta kažu kako je u drugom kvartalu ove godine planirana izrada glavnog projekta i ishođenje građevinske dozvole nakon čega bi se pristupilo realizaciji. Iako upitani datum početka radova nisu naveli. Od preko 600 ljudi koji žive na Nuncijati, većinom su to mlade obitelji čija je sigurnost svakodnevno ugrožena. Dok nadležni ne uvide koje opasnosti vrebaju iz oba smjera jedno od najprometnijih dionica magistrale, teško da će se stanovnicima naselja od milja zvanog Dubrovački Beverly Hills omogućiti jedno od osnovnih ljudskih prava – sigurnost. Promet u gradu doživjet će još jednu preinaku. Što su ovaj put smislili u gradskoj upravi, saznajte u sljedećim minutama. Uz onaj u Gružu i na pošti Lapad, novi kružni tok trebao bi niknuti ovdje. Zašto baš tu, zna prvi čovjek grada. Pa to je jedno od najvećih problema danas u gradu, pogotovo u Lapad, pogotovo za bolesnike, ljude koji idu prema bolnici. Odlučili smo se nakon više rješenja za taj kružni tok, počinje u 10. mjesecu radu i završit će u roku 15 dana. Ovaj put investicija nije zapela na papirologiji. Riješeni su imovinsko-pravni odnosi, to je vlasništvo u cijelosti grada. On će biti dovoljne širine da osigura nesmetani promet povezan sa semaforima Lapa. Križanje kod stadiona ipak neće dobiti kružno obličje. Morate imati semafore, ogromni broj pješaka, vidjeli smo to i na pošti Lapan, da smo morali staviti semafor koji omogućava da pješaci povremeno prolaze samo kad je zeleno. Jer inače na kružnom toku, ako imate pješački prelaz, tada svaki pješak koji stane na pješački prelaz, vi zaustavljate promet. Politički oponent zadovoljan ovom idejom uz jedno veliko ali.
pozdravljam svaku onu inicijativu i ideju da se poboljša prometna situacija u gradu Dubrovniku. Samo se nadam da je navedeni prijedlog donesen nakon određene studije koju mi na gradskom vijeću nismo vidjeli. Ipak, suzdržanost je vezana uz raniju izgradnju kružnih tokova. I da se neće dogoditi, kao što se dogodilo, da jedna dobra inicijativa, ideja završi u realizaciji loše, primjerice kao kružni tok na stanici na Lapadu, jer je činjenica da je od Medareva, znači od semafora do skretan za Medarevo, nije prevelika udaljenost. Kao i u politici, i građani su podijeljenih mišljenja. Pa općenito mislim da je to dobra ideja, ali ne vozim, pa baš i nije briga. To uopće ne treba, i ovaj dole kružni tok što su napravili na pošti, to ničemu ne služi. To je jednostavno onaj, još semafor i kružni tok, zaključe promet, bolje da su ostale samo semafori. Mislim da je dobro kružni tok napravio, dosta se čeka tu za izlaziti, mislim da će biti bolje. Dobro je, nek se radi, bolje radi prometa i radi sviju. Brži će protok prometa biti. Ususret izbornoj godini, komunalna jesen u gradu zahuktava se već u svibnju. Dok taksisti u posljednje vrijeme plijene pažnju svojim neumjesnim ponašanjem, u međuvremenu se u gradskoj upravi, točnije u okviru povjerenstva za praćenje rada autotaksi prijevoznika, intenzivno radi na izradi nove odluke kojom bi se uredilo funkcioniranje autotaksi prijevoza kao i uvjeta rada u gradu Dubrovniku. Uvijek je u izradi nacrt nove odluke, ali ono što je, kupujemo na neki način vrijeme, produžit ćemo postojećim taksistima, znači radi se zaključak koji ide na prvo iduće gradsko vijeće, da se postojećim taksistima produži najdalje do 31.12. To nam dava dovoljno vremena da zaključimo, ajmo reći, i fino izbrusimo novu odluku koja će predvidjeti sve mjere i, ajmo reći, neke nove detalje za naše građane. U Dubrovniku je uveden sustav odvojenog prikupljanja otpada. Više u informativnom bloku kojeg je pripremila kolegica Marta Vukadin. Ulica Splitski put prema novom prometnom rješenju postaje jednosmjerna i to prema ulici Vladimira Nazora u zatvaranje ulice Put od Republike za motorni promet od križanja na Domu zdravlja do Inine benzinske crpke. U Dubrovniku je uveden sustav odvojenog prikupljanja otpada, a tvrtka Čistoća kao ovlašteni davatelj usluga odvojeno prikuplja papir, staklo, metal, plastiku, gume od vozila i glomazni otpad. Odvojeni otpad koji se prikupio dodatno se razvrstava u pogonu koji se nalazi u župi i kao takav predaje ovlaštenim uporabiteljima uz predaju pratećeg lista kojim se prati tijek otpada. Uz to iz Čistoće najavljuju i skoro otvaranje reciklažnog dvorišta i projekt sortirnice otpada za naše područje. DUF, festival filma djece i mladih zemalja Mediterana, službeno je otvorio prijave za svoje peto izdanje koje će se održati od 20. do 23. listopada u Dubrovniku. Festival okuplja djecu iz tih godina, ali iz različitih zemalja, sredina, drugačijeg socijalnog statusa i načina života, koji kroz film progovaraju o okruženju u kojem žive, svojim problemima, ali i lijepim stvarima koji ih nadahnjuju. Rok za prijavu radova je 1. kolovoza 2016. Zbog potrebe radova na niskonaponskom razvodnom ormariću zgrade, sutra će bez opskrbe električnom energijom od 8 do 12 sati biti stambena zgrada na adresi Ribarnica 1 na Peskariji. Na programu Dubrovačke televizije sutra ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 u kojoj gostuje Nikola Knežić, načelnik općine Dubrovačko Primorje. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Vožnja autobusom do Zagreba zna biti preduga i iscrpljujuća. A obzirom kako grad Dubrovnik subvencionira zrakoplovne karte, mnogi naši sugrađani radije biraju taj način prijevoza. Hoće li se to promijeniti ako u grad dođe prijevoznik koji do glavnog grada vozi za cijenu malo višu od javnog gradskog prijevoza? Današnje cijene autobusnih karata nisu građanima neprihvatljive, ali ako se radi o putovanju većeg broja ljudi ili nekoliko povratnih putovanja u kratkom roku, iznos ponekad postaje previše visok i neprihvatljiv. Provjerili smo koliku bi cijenu postavili naši sugrađani na relaciji Dubrovnik-Zagreb. Ne znam, s povratnom kartom možda 300 kuna. Do 200 kuna bi vjerovatno tako nešto, 250 reći. 300 kuna. Standardno je 250-300 kuna. 150 kuna. 250 kuna bi ja rekla. Prihvatljiva cijena bila oko 250-260 kuna.
Relativno novi prijevoznik na hrvatskom tržištu, poznat po svojim ekstremno niskim cijenama, mogao bi doći i do Dubrovnika. Početna cijena karte na najavljenoj prvoj relaciji Zagreb-Torino iznosi 69 kuna. Uvedu li liniju do Dubrovnika, karta do Zagreba koštala bi nešto više od Libertasove. Uz mjeru 50% cestarine, 250 kuna za avione. Sad ćemo uvesti ovu mjeru 50% plaćanja avionske karte, autobusne karte iz bilo koje destinacije. Kad bi takav prevoznik došao u Dubrovnik, bi za studente i sve građane bilo jeftinije, a mi bi još studentima plaćali 50% cijene. Hoćete li čekati da oni uspostave prvi kontakt ili će grad uputiti njima poziv? Pa mi ćemo uputiti poziv, mi smo uvijek idemo korak naprijed. Osim kroz Hrvatsku, Dubrovčani bi mogli putovati do europskih metropola za iznose manje od sadašnje karte do Zagreba, ali i obrnuto, mogao bi se povećati broj turista koji u grad dolaze autobusom. Bi li to bilo korisno i pomoglo Dubrovčanima i njihovim gostima? Ja bi rado išla ako su tako niske cijene. Pa vjerovatno bi. Još nije došlo, pa onda kad dođe razmislit će. Bilo bi fino, bilo bi to dobro. Bi, zašto ne? Bi. Pa ja vjerujem da bi, da, definitivno. Bože, potim cijenama, zašto ne? Pa vjerojatno da, mislim, pomoglo bi, pošto sam kao student, ja mislim da bi mi dobro došlo. Pa vjerojatno bi ja avionom prije, ali turizmu bi pomoglo, stranci bi se vozili. Iako će se neki uvijek odlučiti za brža prijevozna sredstva, cijene koje nudi ovaj prijevoznik mogle bi biti dovoljan motiv za putovanje mnogim ljudima. U gradskim bi suvenirnicama umjesto kineskih uskoro mogli osvanuti originalni dubrovački suveniri iz novootvorene radionice Zadruge Mir. Izrada i popravci predmeta od drveta ime je projekta za koje je Dubrovačka zadruga i udruga dragovoljaca Hrvatske ratne mornarice dobila 85.000 kuna od Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Puno se po Dubrovniku priča, a i po Dalmaciji sigurno da se prodaju samo kineski suveniri i ajde zašto ne bi i mi pokušali nešto raditi, imamo pametnih ljudi. Projekt se realizira u suradnji sa Sveučilištem u Dubrovniku, a prije same izrade drvenih predmeta polaznici će proći kratka predavanja. Edukacija je zamišljena da bude to kao jedan dvomjesečni tečaj. Učit ćemo ih od izrade samih tehničkih nacrta za izradu predmeta, krojenje predmeta, spajanje predmeta, izrada vezova za te predmete koji su predviđeni za proizvesti. Kutice, podmetači za čaše, svjećnici i figurice Svetog Vlaha samo su dio predmeta koji će članovi zadruge naučiti raditi. Pa znači jako puno, jer smo okupili jedan dio branitelja koji su zainteresirani za rad sa nama u drvu, da ih izvučemo iz kafića i da se bave nečim korisnim. Hvale vrijedan projekt već okuplja veliki broj zainteresiranih, a sudeći po motivaciji, završeni proizvodi uskoro bi mogli biti na policama suvenirnica. Dubrovački vatrogasci obilježili su dan svog nebeskog zaštitnika Svetog Florijana. Skromno i samozatajno, kao što i svakodnevno rade, dubrovački vatrogasci sjetili su se svojih kolega koji više nisu s njima. Svake godine sjetimo se naših umrlih, poginulih vatrogasaca u službi, tako da jučer smo obilazili grobove s vijencima, danas stavimo vijenac na spomen ploču na spomeniku Libertasu i ovdje u javnoj vatrogasnoj postrojbi. Uz sjećanja važna je komponenta pripremljenosti za nadolazeću sezonu pojačane aktivnosti. Evo, dobili smo i neka nova vozila, obnovili smo vozni park, tako da sve se radi na tom, na pripremi, ajmo reći, sezone za požar otvorenog prostora, sa koliko ćemo biti spremni. Mi smo spremni, koliko će nas tu vremenski uvjeti utjecati, mi ćemo se truditi da odradimo što bolje. Unatoč rizičnosti posla, sve više mladih bira posao vatrogasca. Prvenstveno volim pomagati ljudima. Drugo, taj posao nije nikad dosadan, nijedan dan nije isti. Svaki dan se izlažemo u nekoj opasnosti, ni sami ne znamo ćemo li se vratiti doma normalno. Uz želje da nadolazeći period ne bude obilježen požarima, ekipa DUTV-a čestita vatrogascima njihov dan. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije jer slijedi vremenska prognoza. Do sutra, srdačan pozdrav!